Dame i gospodo, prijatelji i gosti grada Korčule, pozivamo vas na 19. Međunarodni Marko Polo Festival pisme i vina Korčula 2014. godine. Na dvije prekrasne hit večeri u subotu 19. srpnja i nedjelju 20. srpnja s početkom u 21:30. Na ljetnoj pozornici starog grada Korčule u ljetnom kinu Korčula očekuju vas Tommy Michel iz Amerike, Neda Ukraden, Đorđe Peruzović, Klapa Vela Luka, Zorica Andrijašević Dona, Alen Islamović, ex Bijelo Dugme, Rajko Sukodolčan, Klapa Arti iz Lombarde, Miro Bojem, Nera Ban i mnogi drugi. Dio prihoda od ulaznica namijenjen je poplavnom stradalom mjestu Gunji u Slavoniji. Dobro nam došli na 19. hit festival Marko Polo Festival 19. i 20. srpnja s početkom u 21:30 u ljetnom kinu Korčula.